Dragi prijatelji istine i braćo i sestre ukućani vjere, ja vas sve pozdravljam i danas na ovom YouTube kanalu Udruženih istraživača Biblije u Hrvatskoj u nastavku našeg seminara Kako proučavati knjigu Otkrivenje. Mi smo sada završili znači sa proučavanjem strukture same knjige Otkrivenje. Vjerujem da mi to koristilo. Danas ćemo govoriti isto o nečemu što itekako jeste važno u našem proučavanju te knjige, a to jesu brojke. Znači, naša današnja tema jesu brojke. Budući da je knjiga Otkrivenje, to smo vidjeli kad smo započinjali ovaj seminar, jel, prema Otkrivenju prvo poglavlje, prvi redak, data u znacima ili simbolima, znači simbolično je proročanstvo. Neki odlaze malo predaleko i pretpostavljaju da je gotovo sve navedeno u otkrivenju simbolične prirode. Premda otkrivenje obiluje simbolima, ono također, dragi prijatelji i braćo i sestre, sadrži mnoge doslovne odlomke. Stoga bi pravi istraživač riječi trebao biti oprezan prije nego što donese ishitrene zaključke. Naime, ne bismo željeli u našoj žurbi za razumijevanjem pretpostaviti ono da je ono što je jasno namijenjeno da se uzme kao doslovna izjava da je to simbolične prirode. Samo kako bi mi održali naše vlastite ili tuđe unaprijed stvorene ideje. To također vredi i obrnuto. Znači, da pretpostavljamo doslovnu primjenu onoga što se jasno treba uzeti kao simbolično. Brojevi poput riječi mogu imati simbolično značenje. 7 je, na primjer, duhovno potpuni broj. No, čini se da su u gotovo svakoj upotrebi brojevi prilično doslovni, premda imaju dodatno simbolično značenje. Stoga, 7 crkava, o kojima se govori u otkrivenju, predstavljaju jednu duhovno cjelovitu crkvu. Ali zapravo postoji 7 epoha u razvoju te crkve. Stoga vidite onda taj broj 7 i doslovan i simboličan. A sad bih vam htio navesti jedan jako važan faktor kojeg bi trebalo upamtiti. Da su riječi kojima su pridruženi brojevi obično simboli. Ponovit ću još jednom. Znači, riječi kojima su pridruženi brojevi su obično simboli. Evo, na primjer, otvorit ćemo, da vidite kako to zapravo funkcionira. Jel? Otvorimo zajedno otkrivenje 11. poglavlje. Otkrivenje 11. poglavlje, čitamo drugi redak. Otkrivenje 11, redak 2. Kaže, ali izostavi vanjsko dvorište hrama i ne mjeri ga, jer ono je dato poganima i oni će gaziti sveti grad, zapazite, piše slovima, riječima, 42 mjeseca. Znači, ovdje su riječima izraženi brojevi. 42 mjeseca. Taj broj je simboličan. Pardon, doslovan, hoću reći, sam broj kao broj je simboličan ovoga. Ali, znači, riječi kojima su, rekao sam, pridruženi brojevi, odnosno, možda se malo jasnije, bolje izrazim, riječi kojima su izraženi brojevi su obično simboli. Tako je i u ovom slučaju. Znači, sam broj je doslovan, jel? Ali izraženo riječima, to nije doslovno, to je simbolično. Ovdje se radi
o 1260 dana, to jest 1260 godina. Naime, jedan mjesec prema Bibliji ima 30 dana. Onda nije teško izračunati koliko je ovo dana. 42 puta 30 jednako 1260 dana. Ja? To jest, rekao sam, 1260 godina. Jer se vrijeme u pravilu u otkrivenju tumači simbolično. I zato ga treba računati dan za godinu. I to je inače biblijsko pravilo, to nije nešto što smo mi izmislili. Jel? Evo, pogledat ćemo zajedno dva biblijska navoda koja upućuju na to. Prvi navod se nalazi u Brojevima 14. poglavlje. Znači, otvorimo sad zajedno Brojeve ili četvrtu Mojsijevu, jel? Brojevi 14, redak 34. Zapazite što stoji. Brojevi 14, redak 34. Kaže, prema broju dana u kojima ste vi tu zemlju izviđali, 40 dana, za svaki dan vi ćete godinu dana krivnju nositi. Na svaki dan godinu dana. Znači dan za godinu. Drugi navod se nalazi u Ezekijelu, Ezekijel 4. poglavlje. Evo, otvorimo i to također. Ezekijel 4. poglavlje, tu čitamo 6. redak. Ezekijel 4. redak 6. Kaže, kad njih navršiš, leći ćeš i drugi put, ali na svoju desnu stranu i ponijeti opačinu kuće Jehudine. Ja sam ti je dodijelio na 40 dana, jedan dan za svaku godinu. Zapazite, dan za godinu. Ja? Znači, na ta 42 mjeseca, iako je sam broj doslovan, jel, ali ima svoje simbolično značenje. 1260 godina. Jel? Idemo dalje, otvorit ćemo otkrivenje 7. Sljedeći primjer, otkrivenje 7. Zapazite, isto je brojka izražena riječima. I upamtimo, to znači da ima simbolično značenje, ali je sam broj doslovan. Znači, to su samo primjeri koje vam sad navodimo da vidite kako to funkcionira. Jel? Znači, brojevi izraženi riječima ili kojima su pridružene brojke, znači su simboli, jel? Ali same brojke su doslovne. Jel? Otkrivenje 7, redak 4 kaže, i čuh broj onih koji bijahu obilježeni pečatom, 144.000 obilježenih pečatom iz svakoga plemena sinova Izraelovi. Vidite, znači ovdje ovoga je broj izražen riječima. Rekli smo broj je doslovan, znači broj 144 tisuće treba uzeti kao doslovno. Jel? A ova referenca iz svakoga plemena sinova Izraelovih, nju se ne uzima doslovno. Znači, to je duhovna oznaka ili referenca na pravu crkvu, naime na Izrael Božji, o kojemu Pavao govori u Galačanima 6, redak 16. Navedena plemena uopće ne predstavljaju Izrael, braćo i sestre i prijatelji. Ona predstavljaju one koji će biti dio Kristovog tijela, duhovnog Izraela. Ovdje je ključ. 144 tisuće. Broj, rekli smo, je doslovan. Svih plemena Izraelovih, znači to su riječi koje su priložene brojci, njih se uzima simbolično. Jel? Isti princip se primjenjuje u pogledu pojedinačnih brojeva uzetih od svakog plemena, kao što je učinjeno sa cijelim brojem. Riječi uz koje su pridruženi brojevi su simboli. Naime, iz plemena su simbolično, jel? Dok broj 12.000 treba uzeti kao doslovan broj. Znači, sve su brojke doslovne, jel? Bilo da su izražene riječima ili da su uz njih pridružene riječi. Znači, brojke kao brojke su doslovne, jel?
Ali, vidite, ponekada mogu imati simbolično značenje, vidjeli smo iz primjera 42 mjeseca, a znači ponekada kada su tim brojkama pridružene riječi, onda sam broj je, rekli smo, doslovan, dok riječi koje su im pridružene su simbolične. I sad, evo, upravo na ovom primjeru 144 tisuća i pogotovo ovo 12 tisuća iz svih plemena sinova Izraelovih, to je priloženo znači brojci 12 tisuća, to je simbolično. Znači sama brojka je doslovna 12 tisuća, a znači priložene riječi iz svih plemena sinova Izraelovih su simbolične. Ovih 12 tisuća zapečaćenih pojedinaca uzeti iz svakog plemena zapravo su prikaz simboličnih plemena, to jest 12 osnovnih karakternih crta ili skupina osobnosti koje će se moći naći u proslavljenoj crkvi sa onu stranu zastora. Na primjer, vidite ovdje kada kažem u petom retku iz plemena Judina 12.000 obilježenih pečatom. Juda, znači iz plemena Jude, to je rekli smo simbolično, 12.000 doslovno. Juda duhovno ili simbolički označava one koji posjeduju prirodu poput lava, ali koji su vrlo strpljivi kao janje. Klasa koja najidealnije predstavlja svog gospodina i koja učinkovito donosi hvalu nebeskom Otcu. Dakle, iz ovog plemena 12.000, doslovni broj, bili su zapečaćeni. Onda imate dalje, isto piše iz plemena Gadova 12.000. Gad, duhovno ili simbolično označava one koji posjeduju velike sposobnosti vodstva, disciplinirani su, vješti su komunikatori i koordinatori. Znači, iz tog plemena 12.000, to je doslovni broj, jel? Ali, dakle, naziv plemena Gadova ima svoje simbolično i duhovno značenje koje sam naveo. Dalje imate u šestom se retku, recimo, spominje iz plemena Naftalijeva 12.000, znači iz plemena Naftalijeva, to ima svoje duhovno ili simbolično značenje, označava one koji posjeduju duh ustrajnosti i odlučnosti, da vrše Božju volju usprkos svojim nedostacima. Jel? Iz ovog plemena 12.000, to je znači doslovan broj. I sad bi tako mogli dalje nastaviti. Jel? Mislim da ste shvatili princip. U otkrivenju 7, prvi redak, broj 4 se spominje 3 puta. 4 anđela, 4 ugla zemlje, 4 vjetra zemaljska. 3 puta se spominje broj 4. Čini se da je ovaj broj 4, kao broj je doslovan naravno, jel? Ali je simbol univerzalne širine i potpune pokrivenosti. Evo, recimo izraz 4 strane zemlje se još i dan danas koristi da bi značio upravo tu, jel? To, potpunu pokrivenost, jel? U knjizi proroka Izaije, evo ako otvorimo taj tekst Izaija 40. poglavlje, Izaija 40. redak 22. Kaže, on je taj koji sjedi nad krugom zemaljskim. Naravno, dobro je svjestan da je ovaj planet sferoid, a ne ravna ravnina sa granicama. Budući da se u viziji u Otkrivenju 7 ne spominje jesu li 4 kuta ili 4 strane usmjerene prema kompasu, to jest treba ih shvatiti doslovno. Ovaj detalj očito nije relevantan za tumačenje scene, ja? Ali u svakom slučaju, znači, potpuna pokrivenost. Ja?
znači nema granice, jel? Dok oni koji vjeruju u ravnu zemlju moraju vjerovati da onda je postoji granica, jel? Ali dakle Biblija kaže da je dakle stvoritelj sjedi nad krugom zemaljskim, jel? Ovoga. Evo, u našem sljedećem dijelu seminara ćemo pogledati neke druge natuknice za razumijevanje otkrivenja. Ja, evo, nadam se da sam uspio biti koliko toliko jasan i evo da vam prenesem neke zanimljive ovoga informacije koje itekako mogu biti od velike koristi u proučavanju knjige Otkrivenje. Neka gospodin doda svoj blagoslov na misli koje smo i danas razmatrali.